Koliko? Do 20. Niste li vi u Požegi tvrdili da je bilo preko 130? Ukupno s ovim dijelom što kasnije nije dolazilo. Jeste li o ovome razgovarali sa predsjednikom vlade s obzirom da je pismo upućeno njemu iz ureda predsjednika? Mislim što imam priliku, sad ću imati vladu, ali ja sam svoj stav što se tiče uopće ureda predsjednika davno iznao. Znači još od svibnja ja praktički nemam komunikaciju s uredom predsjednika i mislim da se sve ovo što se tražilo i oko slučaja bučilo bilo ovoga, ali trebalo staviti u kontekst da se pokaže da ured predsjednika ne želi suradnju sa ministarstvom vlade. Je li moguće a vi ga opet na Facebooku pozivate na suradnju i tvrdite da je to moguće? Da, to dobro za Republiku Hrvatsku. Je li uopće dobro za Republiku Hrvatsku da mi razgovaramo? Dobro je da razgovaramo o projektima, o modernizaciji, o strateškim dokumentima, o zakonima. To je sve dobro za vojsku. Ja sam recimo danas imao kolegi u kojem smo razgovarali o 8 planova koji se tiču za 2022. godinu. Tih planova se govori i o modernizaciji, o ulaganju, o planovima prijema, o dobrom služenju vojnog roka, o dinamici na kojoj će se izvršavati javna nabava, o tome na koji ćemo način se međusobno izvještavati da bi poboljšali sustav. To sam sve znači stvari koje ja i dan danas koordiniram sa glavnim stožerom, sa ljudima koji predstavljaju sve tri grane. Na taj način mi radimo na Hrvatskoj vojsci. Ono što nije dobro kada vi, recimo načelnik glavnog stožera predloži ime, ja dam suglasnost na recimo imenovanje ili produženje nečeg mandata ili odnosno obnašanja određene pozicije unutar sustava vojske i onda jednostavno dođe iz ureda predsjednika da to ne želite pisati na taj broj godina i tako nešto. Znači to su sve stvari koje držim da nisu dobre. One proizlaze upravo iz toga zato što me se izmakle iz komunikacije. Dva pitanja imam. Je li bilo pritisaka iz ureda predsjednika na glavni inspektorat i drugo pitanje, ostajete li u vladi? Ja ostajem u vladi, imam potpuno povjerenje premijera, a što se tiče glavnog inspektorata, isto možete to utvrditi u medijskom prostoru 4.11. kada je upravo iz ureda predsjednika napravljen na blagi pritisak prema supruzi glavnog inspektora kada je rečeno da je to baš i ona sad dobila mjesto direktora u HEP-u. To je bila jasna poruka što će se događati u budućnosti. Ne samo glavnom inspektoru, pa to je u konačnici ja prolazi. Pogledaj, to je medijski pritisak od 9. mjeseca, koji je izložen samo zato što sam imao svoje mišljenje kod određenih procedura, pa evo, među njima i organizirati to buče. Što je izlaz iz ove situacije? Predsjednikovi suradnici kažu da vas ne žele niti vidjeti na Pantovčaku. Meni je drago da su oni to tako lijepo učito se izrazili. Evo, ja vam kažem da ih ja baš želim vidjeti, ja ih jedva iščekujem da se mi vidimo, da razgovaramo o svim onim situacijama koje su bitne za Hrvatsku vojsku, za državu i da jednostavno ovo što je političko razmimoilaženje u biti po strani. Ja sam to i dan i dana rekao svim svojim izjavama da kad sam ušao u resor obrane, prvo što sam zaključio, vidio da obrana ne smije biti dnevno politička tema, da ovdje je riječ o strateškom pristupu, a taj strateški pristup možemo prije svega promatrati kroz one slabosti koje sam detektirao prvog dana kad sam došao u ministarstvo obrane, da te slabosti poboljšamo, ono što nam je snaga da ojačamo, sve one prilike koje se događaju oko nas da ih iskoristimo, one prijetnje minimaliziramo. I s tim modelom ja sam danas ovdje današnji kolegi i sve one kolegi prije, ali isto tako sam i pristupao na Pantovčak na sve one sastanke koje smo imali. Sad ste zadnji put bili na tom sastanku? Mislim da je bio zadnji sastanak sazvan za srpanj, pa nikad nije održan, a zadnji put je bio druga za gore u svijetu. Dakle, mjesecima ne komunicirate. Ako se nastavi ovakav odnos, hoćete li razmišljati da podnesete ostavku, jer je sustav sada taoc vašeg sukoba? A taj sukob koga je prouzrokovao i potio suradnju, to je bi trebao pravilno upoznati. Ja sam pozvao s moje strane, evo ja sad odmah poslije vlade, ako mene se može dogovoriti za sastanak, bit ću mi drago da ga održim i da razgovaram upravo onim temama koje držim da su vrlo, vrlo bitni za Hrvatsku vojsku. Ministre, kad ste zadnji put se suglasili oko nekog kadrovskog rješenja, jer koliko ja znam, već tjednima stoje imenovanja, razrješenja i neke odluke na stolu i nema suglasnosti jedne i druge strane. Dakle, evo konkretno mogu nekoliko primjera nabrojati. Od zapovjednika na Hrvatskom vojnom učilištu, od pozicije nekih ljudi koji su zamjenici načelniku glavnog stožera, evo konkretno gospodin Jurković, od činjenice, evo, je li točno da vi želite Fuzula na određenoj poziciji, da se predsjednik Milanović ne slaže? Dakle, postoji jako puno kadrovskih rješenja oko kojih se ne slažete. Ko vam je nudio ovakve odgovore, znači zamjenik načelnika glavnog stožera, Siniša Jurković, još uvijek je zamjenik načelnika glavnog stožera. Kada govorimo o zapovjedniku
Hrvatskog vojnog učilišta generalu Pađanu, on je njemu istekao na 4 godine, tražio se produžetak, međutim iz određenih razloga koji ne mogu se komunicirati. Jel se vodi istraga protiv generala Pađana? Vodi se istraga, vidim da su upućeni i na taj način jednostavno sam rekao da nisam suglasan. Istovremeno sam bili izvan zapovjednika Hrvatske ratne mornarice, isto tako sam bili izvan zapovjednika predsjednik nije potpisao mjesto za obalnu stražu. Dakle, isto tako na osnovu razgovora sa načelnikom glavnog stožera rečeno mi je da će se produžiti za 2 godine Stojkiću, puno dobro na taj način mi smo učinili ovdje na odnosi vlade, međutim kad je to došlo ispalo je da to nismo unicili. Nije vam to jedini slučaj, da će vam ja evo i zapovjednik nekadašnji specijalni postroj Feris Kralija, isto mi je rečeno da je skomunicirano s Pantovčakom. Kad smo znači, načelnik stožera potpiše ovaj prijedlog, ja dam suglasnost, pošaljem, međutim, gore staje dokumente, dakle ne stojimo dokumente, ministarstvo obrane. Jeste razmišljali, ako niste, da bi mogli uskoro postati veliki problem premijeru Plenkoviću, a znajući kako on funkcionira, on će vas se na prvom zavoju riješiti? Premijer Plenković, kad me je pozvao u vladu, još prije put kad sam ulazio u državnu imovinu i u konačnici kad me je dao povjerenje ministra obrane, učinio je to jednom neposrednom razgovoru koji mi je pokazao da imam potpuno povjerenje. I sada kada razgovaramo o obrani, kada razgovaramo o projektima, modernizaciji, proračunu, dajem jedno potpuno povjerenje. Dakle, nikakav problem ovdje ne postoji nego jedno za gospodina Milanovića koji mora shvatiti da vojska nije njegova igračka, nije politički poligon, nego jednostavno interes svih hrvatskih građana da bude što sigurnije, što jače i na taj način se svi razgovaraju. Ali vas brani isto kao što je sve branio u vladi, uglavnom je njegov odgovor, pitajte njega, pa nakon par mjeseci taj ode iz vlade. Jeste svjesni ja, toga? Znači ja ovako nemam tu bojazan, nemam strah, ali god radim pošteno časno da mi neko nešto kaže i zašto je ovako, ja to ne mogu objasniti, argumentirano kao i ono što je ono koji postavite pitanje.